se sve čini mogućim. Dragi homoseksualci. Žene su više mentalna bića. Prijatelji i osjećaji. Otvorili smo autoput prema vlasti za sve klaunove. Ne smijemo se zamjeriti židovima, jer ćemo onda ispasti nacisti. Ne smijemo se zamjeriti muslimanima, jer bi nam se mogli razmijeniti. Ne smijemo se zamjeriti katolicima, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Ne smijemo se zamjeriti pravoslavcima, jer nam trebaju za formiranje vlade. Niko nema pravo biti neuvjetljiv. Nothing's gonna change my world. Nothing's gonna change my world. Nothing's gonna change my world. Nothing's gonna change.